Dobra večer, počinje dnevnik televizije Herceg Bosne. Evo što izdvajamo. Dvoje teško ozlijeđenih i nekoliko privedenih, epilog nereda u središtu Mostara. Općina Kreševo dobila novog načelnika, u Kiseljaku i Fojnici bez promjena. Veliki preokret u Žepču. Mato Zovko za 16 glasova pretekao Suvada Hadžića. Sastanak predstavnika vladajuće koalicije s državne razine ponovno odgođen. Održana pretposljednja sjednica Gradskog vijeća Mostara u ovome sazivu. Mario Kordić otkrio hoće li ponovno biti kandidat za gradonačelnika. U samom središtu Mostara sinoć je ponovno došlo do navijačkih sukoba. Koristile su se drvene palice, kamenje i pirotehnika, a građani su ogorčeni što se ovakve stvari svako malo ponavljaju. Detalje donosi kolega Marin Suton. Sporni grafit koji je doveo do sukoba dviju navijačkih grupa danas je prebojen. U neredima je sudjelovalo preko 200 osoba, od kojih su 4 hospitalizirane. 2 osobe zadobile su teške tjelesne ozljede, od kojih je jedna maloljetna. Brzom intervencijom policijskih službenika, policijske uprave Mostar, uprave policije, MUP-a HNŽ, javni red mir stavljen je pod nadzor i uspostavljena kontrola nad tim dijelom grada. Tijekom uspostave reda i mira više osoba je lišeno slobode, a srećom nije bilo ozlijeđenih građana, prolaznika niti policajaca. Više osoba je tu privedeno, već do sada obrađeno i te aktivnosti će se još nastaviti. Dakle, već nekada po smirivanju situacije na licu mjesta, odjel kriminalističke policije je počeo poduzimati očevidne radnje, određeni predmeti su izuzeti, radi sada na analizi video nadzora, razgovoru sa sudionicima događaja kako bismo taj slučaj do kraja rasvijetlili. Koriste se sva raspoloživa sredstva kako bi se riješili ovi sukobi, a dok se ne riješe, nezadovoljni građani ističu kako nove tehnologije mogu pomoći u rasvjetljavanju sukoba. Pogledajte vi u Engleskoj šta je. Oni su se isto tako klali išli po svijetu, ali kad su ih počeli snimati, a danas imamo tu tehniku i mogućnost da snimimo sve one uzurpatore mira i sigurnog života u ovom gradu. Građani koje smo zatekli danas na Španjolskom trgu su ogorčeni što ne mogu imati mir i što se uopće događaju ovakvi sukobi. Koristile su se drvene palice, kamenje i pirotehnika, a moglo je biti kolateralnih žrtava. Davno su prošle nekakve vremena kada su tenzije bile maksimalne, to treba smirivati i na neki način spriječavati, razgovarati, educirati i to je jedini put može da se ovo prevaziđe. Bila sam cijeli rat ovdje u Mostaru, ali ovo je, bilo je ovi izgleda još, ali ovo sinoć još nije bilo. Ne znam ko je kriv, ko je odgovoran, ali mislim da bi trebala jedna velika poljana, pa nek se brate dobro pobiju, da vidimo više i on te psovke na nacionalno. Ja ne znam više šta je ovom narodu. Kako se neš bojat, kumite Bogom, nisi više u stanju, evo, ulicom izaći. Žalosti i činjenica kako je veći broj maloljetnika sudjelovao u neredima, a jedan od njih je i teško ozlijeđen. Izjave kad se uzimaju od maloljetnih osoba, roditelji ili staratelji su u pravilu tu i oni mogu odgovarati na ovaj način. Dakle, propisane su novčane kazne koje su smatrane dosta i visoke i nužno je samo zauzeti nekav jasan kurs, pa možda i stroži zbog ovakve okolnosti kod kaznene politike. Ministar Marić još jednom je istaknuo kako je veću eskalaciju sukoba spriječila policija, koja je pozvala pojačanje čim se krenulo s pirotehnikom. Istraga se nastavlja, a na ulicama Mostara pojačat će se kontrole. Nerede su osudili i čelni ljudi Mostara, gradonačelnik Mario Kordić i predsjednik Gradskog vijeća Salem Marić. Ono što ne bi volio da opet to poprimi neku veliku političku temu kao što nas se dosad dešavalo, a statistički gledano, iako statistika ne bi trebao biti nikome nikakav alibi ovdje, naravno da ćemo raditi na dodatnoj sigurnosti, ali grad Mostar spada u jednu od najsigurnijih lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini u zadnje 4 godine. Mi smo imali pokušaja prije par godina da imamo izvještaj upravo ovako o bezbednosnoj situaciji u gradu Mostaru kad smo dobili odgovor od ministra tada MUP-a koji je rekao da je to nadležnost kantona i da oni nisu obavezi podnositi nama izvještaje. I mi smo rukovodili se s time i rekli to je nadležnost kantona. Mi smo inicirali i tražimo da to Skupština kantonalna zatraži. Nakon jučer održanih odgođenih izbora u 3 općine Županije Središnja Bosna, preliminarni rezultati pokazuju da načelnici općina u Kiseljaku i Fojnici
ostaju Mladen Mišurić-Ramljak i Sabahudin Klisura, dok je Kreševo dobilo novog načelnika Borisa Marića iz HDZ-a, koji je bio i jedini kandidat. Bez značajnih promjena ostalo je i u općinskim vijećima. Ovako je sinoć bilo u stožeru općinskog odbora HDZ-a BiH u Kiseljaku, nakon podataka dobijenih iz terena da Mladen Mišurić-Ramljak ostaje načelnik općine Kiseljak. Mišurić-Ramljak ubjedljivo vodi u odnosu na svoje protukandidate Armina Halilovića iz SDA i Anela Topalovića iz koalicije Trojka. Prije svega bih htio da zahvalim svim kiseljačankama i kiseljačanima koji su danas pristupili biralištima, iskoristili svoje demokratsko pravo i građansku obvezu, evo da biraju sebi vlast u naredne 4 godine. Okvirno ponovljeni su rezultati izbora od prije 4 godine i kad je riječ o općinskom vijeću Kiseljak. HDZ vodi sa sigurnih 13, a moguće i 14 vijećnika. Prema prvim izračunima SDA bi mogla imati 6 vijećnika, stranke Trojke 2 ili 3, Hrvatski pokret za Kiseljak 1, dok Hrvatska republikanska stranka ostaje bez mandata. Pored planiranog u izbornom programu, Mišurić-Ramljak prioritet u nastavku svoga mandata daće saniranju posljedica od katastrofalnih poplava koje su zadesile tu općinu 4. listopada. Prvo će nam biti prioritet i zadaća da prije svega saniramo sve što je poplava oštetila. To se odnosi na obiteljske domove, njih je 254 koja su bila pod vodom, 49 gospodarskih objekata, da ne govorimo o infrastrukturi. To nam je prioritet i to ćemo prvo rješavati u narednim danima, ne mjesecima i godinama koji su ispred nas, a ono sve što smo rekli u svom izbornom programu da ćemo realizirati kada je u pitanju budućnost Kiseljaka, budućnost svih nas koji živimo na području općine Kiseljak, jer uistinu želimo da Kiseljak ide ka budućnosti. Nastavljamo graditi svoj grad budućnosti, kazala je u izbornoj noći predsjednica Federacije BiH, inače Kiseljačanka Lidija Bradara. S obzirom da smo prošli jako teške trenutke koji su bili poplava, sve ono što nam se događalo u Kiseljaku, Kreševu i Fojnici, ono što je, možemo, evo vidjeli ste i sami, prvi rezultati govore da mi Kiseljak nastavlja dalje, gradimo svoj grad budućnosti i ono što mi je jako drago da je uvjerljiva pobjeda gospodina Mladena Mišurića-Ramljaka, našeg načelnika. Imamo prve brojke pokazuju da će to pratiti i vijeće, što je jako važno i ono što smo mi uspjeli dokazati, što se pokazalo svih ovih proteklih dana, da je kao što je obitelj temelj svakog društva, tako je i svaka općina temelj svake zajednice i same države. I u svakom slučaju zahvala svim biračima koji su danas izašli na izbore, koji su dali svoj glas u ovako teškim trenucima, ali ja vjerujem da ćemo mi ovo povjerenje koje smo ponovo dobili sigurno opravdati i da ćemo sve ono što smo preuzeli kao svoje obveze ispoštovati do kraja. I u Kreševu HDZ BiH ima uvjerljivu pobjedu kad je riječ o općinskom vijeću. A i prije lokalnih izbora znalo se kako će njihov Boris Marić kao jedini kandidat na načelničkom mjestu zamijeniti još uvijek aktualnog načelnika Renata Pejaka. Izborni dan je protekao slično kao i ovaj prije 4 godine, znači standardno nismo imali nekih značajnijih odstupanja, tako da je proteklo sve u najboljem redu. Jeste li zadovoljni izlaznošću birača? Pa izlaznost uvijek može biti bolja, ali u ovom slučaju moramo se osvrnuti na protekle poplave koje su pogodile i naše Kreševo, tako da je izlaznost je takva kakva jest. Evo, što će biti prioritet vašeg rada? Pa prioritet svog rada smo prezentirali u našem izbornom programu, međutim, evo, poplave koje su zadesile naše Kreševo malo su izmijenile naše prioritete, tako da to će biti plan sanacije svih naših pogođenih mjesta, obnova infrastrukture i onda nastavljamo s našim izbornim programom. U Fojnici je sinoć slavila stranka Demokratske akcije. Povjerenje najvećeg broja birača ponovno je dobio njihov kandidat Sabahudin Klisura. Ta će stranka imati i najveći broj vijećnika u Fojnici. Kad se ovim preliminarnim rezultatima dodaju još i glasovi mobilnog tima, glasovi iz diplomatsko-konzularnih predstavništava te dopisni glasovi, poredak u općinskim vijećima bit će jasniji. A kada je riječ o proteklim lokalnim izborima, čini se kako je u Žepču na pomolu veliki preokret. Kandidat HDZ-a za načelnika općine Mato Zovko
Za 16 je glasova pretekao Suvada Hadžića iz stranke Demokratske akcije. Preostalo je još prebrojati 30 glasova pristiglih poštom. Zovko je proteklih dana zaostajao za bošnjačkim kandidatom Hadžićem za oko 330 glasova, no u posljednjim danima kako su pristizali i prebrojavani glasovi poslani poštom s mobilnih timova odsutnosti te iz diplomatsko-konzularnih predstavništava, Zovko je preuzeo vodstvo i zauzeo prvo mjesto. Zbog podjele među Hrvatima, odnosno zbog dva kandidata, jednog iz HDZ-a BiH i drugog iz Hrvatske demokratske stranke, koja je nastala raskolom prošle godine, postojala je mogućnost da bošnjački kandidat postane gradonačelnik Žepča, budući da druge bošnjačke stranke nisu ponudile konkurenciju Hadžiću. Mogućnost da se dogodi preokret u Žepču najavio je jučer i lider HDZ-a BiH Dragan Čović, kazavši kako vjeruje da će se u Odžaku i Žepču dobro završiti po njegovu stranku. U Odžaku je razlika između HDZ-ovog kandidata za načelnika Ilije Ilića i SDA-ovog Edina Delića samo 5 glasova. U Novom Travniku je Stjepan Dujo, aktualni HDZ-ov gradonačelnik, povećao prednost ispred SDA-ovog Edina Delića na 109 glasova. Od lokalnih izbora u našoj zemlji prošlo je dulje od 2 tjedna. Prve konačne i službene rezultate trebamo dobiti 30 dana od izbora, ali dugotrajno čekanje rezultata iz ciklusa u ciklus kod birača stvara dodatnu sumnju u sami proces. Ako posjetite stranicu izbori.ba na konačne rezultate u svim sredinama, pogotovo onima s tijesnom borbom, nećete svugdje naići. Iako službena potvrda za rezultate lokalnih izbora dolazi nakon mjesec dana, te nakon što se okončaju i moguće žalbe, jedno od pitanja jest gdje je razlog sporije objave rezultata nego što je to slučaj u susjednim zemljama. Je najveća odgovornost za utvrđivanje tačnosti i provođenje izbornih rezultata su članovi biračkog odbora, jer oni su u doticaju i sa građanima biračima, a kasnije i sa glasačkim listićima. Do njih je kako će efikasno i brzo utvrditi rezultate izbora na osnovu, ja bih želio, slobodno izražene volje građana birača. Međutim, ona vrlo često nije slobodna, mi smo svjedoci pritisaka i kupovine i svega ono što ne bi trebalo da bude u izbornom procesu. Smanjen je broj preferencija, te će i to doprinijeti brzini prebrojavanja, jer u jednom trenutku je nedostajalo i osoblja u SIP-ovom glavnom centru, ali to je nadomješteno novim ljudima, no svi zazivaju tehnologiju, to je skenere, koji će značajno ubrzati rezultate. Jer se vrlo vjerovatno tu popravlja, dakle, dopisuje se, što bi se reklo, doiksava, mijenja se, dakle, izborni rezultat i mi čekamo danima samo na svega nekoliko biračkih mjesta po raznim lokalnim zajednicama. Ovo bi se možda moglo ispraviti uvođenjem ovih novih izbornih tehnologija, ali na sva biračka mjesta, jer do sada mi smo imali pilot projekat sa veoma zanemarivim uzorkom koji se nije pokazao niti dobrim, niti je bio širi krug birača i biračkih odbora uopšte upoznat sa ovim novim tehnologijama. Zbog negativne etikete na biračkim odborima, neki koji su savjesno radili svoj posao su odustali, tvrdi Šehić, te se protive generaliziranju. Najveća odgovornost za zakonito provođenje izbora snose politički subjekti. Kršenje izbornog zakona, provedbenih akata dolaze od političkih subjekata u Bosni. U zemljama okruženja također političke stranke imaju ažurniju i bolju procjenu na samu noć izbora i zapravo je kod nas problem odugovlačenja u cijelom povezanom sustavu. Dešavaju razne nepravilnosti, a i kada se ne dešavaju, članovi izbornih komisija i posmatrači se uopšte ne mogu ni dogovoriti jer najčešće nisu pravilno ni obučeni kako da razriješe neke nepravilnosti s kojima se susreću. U tehničkim izmjenama koje je nametnuo visoki predstavnik dio je posvećen upravo profesionalizaciji članova biračkih odbora i drugim detaljima koji bi trebali spriječiti zloupotrebu pravila i proces prije svega učiniti pravednijim, a u konačnici i bržim. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije izdvojila je 3.400.000 maraka za sanaciju cesta u Konjicu i Jablanici. Kako bi se što prije normalizirao život na ovom području, sanacija je prioritetna i zahtjeva žurno angažiranje izvođača radova, priopćeno je iz vlade HNŽ-a. Na prijedlog Ministarstva prometa i veze Hercegovačko-neretvanske županije, vlada je prihvatila da se odabir najpovoljnijega ponuditelja izvrši putem pregovaračkog postupka bez objave javne nabavke. Procjena vrijednosti radova urađena je na temelju obilaska terena, snimanja dronom kao i korištenjem baze podataka o tim cestama iznosi 3.400.000 maraka.
Radovi koji bi se trebali izvoditi su široki otkop 3. i 5. kategorije, nabava, dovoz i ugradnja nasipa od tvrde stijene, nabava, prijevoz i ugradnja nevezanoga nosivog sloja, nabava, prijevoz i ugradnja čelika, nabava, prijevoz i ugradnja armirano-betonskih gabiona. A učenici iz područja Jablanice danas su se vratili u školske klupe. Nastava će se izvoditi kombinirano, dijelom online, dijelom uživo, potvrdio je ministar obrazovanja Hercegovačko-neretvanske županije. 5 škola je na određeni način bilo pogođeno ovom katastrofom koja nas zadesila i pristup je morao biti različit. Mi smo uglavnom preporučili online nastavu i tamo gdje je otežana čak i online nastava, da direktori, naravno u saradnji sa svojim nastavnim osobljem, stupe u kontakt sa djecom koja su možda iz udaljenih mjesta, iz ruralnih područja, pa da na određeni način kontaktiraju i dostave materijal, tako da nastava ne bi trpila. I evo ovo što imamo sad kao povratnu informaciju, to je da nastava se odvija. Evo danas upravo u Jablanici djeca ulaze u razred, krenut će nastava kombinovana, jedan dio će ići online, jedan dio će ići, kada kažem, normalna nastava i evo ja se nadam vrlo brzo da ćemo to sanirati postepeno i da će nastava se i na tim prostorima uredovniti. Sukob na Bliskom istoku nastavlja se velikom žestinom. Izrael napada južne dijelove Libanona s ciljem prekida financijskih operacija Hezbolaha. Istodobno, američko ministarstvo obrane potvrdilo je da je u Izrael stiglo moćno oružje. Riječ je o obrambenom sustavu TAD, koji može presretati balističke projektile. TAD, odnosno Terminal High Altitude Area Defense sustav, ključni je dio protuzračnih obrambenih sustava američke vojske i pojačat će već i onako jaku proturaketnu obranu Izraela. Sustav TAD je na mjestu, rekao je američki ministar obrane Austin Lloyd u obraćanju novinarima danas prije dolaska u Ukrajinu. Odbio je reći je li operativan, ali je dodao da se vrlo brzo može pustiti u rad. Ranije je američki predsjednik Joe Biden rekao da raspoređivanje TAD-a zajedno s oko 100 američkih vojnika treba pomoći u obrani Izraela koji razmatra očekivanu odmazdu protiv Irana nakon što je Teheran 1. listopada ispalio više od 180 projektila na Izrael. Istodobno, Tel Aviv nastavlja s vojnom operacijom na jugu Libanona. Tko god je u Bejrutu blizu objekata koje je financirao Hezbolah, mora se odmah udaljiti. Napadamo velik broj ciljeva. Idućih dana ćemo otkriti kako Iran financira terorističke aktivnosti Hezbolaha putem civilnih institucija, dobrotvornih organizacija i zaklada. To im je paravan za terorističke aktivnosti. Većina napada izraelske vojske sinoć bila je usmjerena na podružnice Al-Qard Al-Hasana, nelicencirane banke koja se smatra jednim od glavnih izvora gotovine Hezbolaha. Eksplozije su se prvo začule u južnom dijelu glavnog grada i dolini Beka, ali visoki dužnosnik izraelske obavještajne službe je naglasio da su gađane mete diljem Libanona. Jedan od udara izvršen je u blizini međunarodne zračne luke Rafik Al-Hariri u Bejrutu. Ponovno je odgođen sastanak predstavnika vladajuće koalicije s državne razine. Koji su razlozi odgode, ali i što se može očekivati kada do njega dođe, provjerio je kolega Tihomir Šutalo. Najavljeni sastanak državne vlasti ipak se neće održati, a razlog je odlazak Milorada Dodika na forum BRICS-a u Kazanj, koji se održava od 22. do 24. listopada. Događaj je još početkom ovoga mjeseca najavio predsjednik Republike Srpske. Ja sam pozvan od strane ruske strane da budem tu kao gost, posmatrač. Republika Srpska nema kapacitet države da bi to moglo, ali ću pokušati da predstavim mogućnost da izuče osnivači vođe toga pokreta, da vide da li recimo neke pokrajine, autonomne oblasti mogu da budu članice tog velikog saveza. Da li je to što je moguće? Sastanak koji je trebao biti održan danas tempiran i uoči dolaska predsjednice Europske komisije Ursule von der Leyen ovoga tjedna u našu zemlju. Trebalo se poslati neka vrsta signala, ohrabrenja, optimizma oko određenih iskoraka, ispunjavanja 4 uvjeta, reguliranja pitanja viznog režima, na čemu inzistira Europska unija. Bojim se da se neće ništa poslati,
nikakva poruka i to nije ohrabrujuće dakle, u tome kontekstu. Iako postoje različiti stavovi po pitanju određenih zakona koji su na čekanju, kompromis je potreban i do njega se mora doći, smatraju politički analitičari. Da li postoji prostor za kompromis? Pa zasigurno da postoji i mora ga biti. Međutim, za to je neophodna volja svih strana. Trenutno na BiH političkoj sceni ne možemo reći da tu volju vidimo u mjeri u kojoj bi trebali da je vidimo. Sam po sebi sastanak zasigurno će donijeti neke zaključke. Nadamo se da će u okviru tih zaključaka biti i kompromisna rješenja datih pitanja. Krešće mišljenja kako trojka dosta oklijeva oko određenih pitanja, a razlog je jer ih se svakog dana, ja bih rekao, neka vrsta internetskog watchdoga ili čuvara revolucije ih naziva izdajnicima bošnjačkih interesima, izdaje Bosne, dakle svaki mogući kompromis koji znači napredak za Bosnu i Hercegovinu, napredak u dogovoru triju naroda. Mislim da je sada vrijeme, dakle prije svega u kontekstu sljedeće godine koja nije opterećena izborima ili sličnim vrstama manipulacija koje prije svega plasiraju iz redova SDA i Demokratske fronte, da se naprave važni iskoraci. Prije svega to je europski put, ali to su i ona naša domaća pitanja koji su također povezana s europskom putom. Prije svega izmjena izbornog zakona. Jedan od spornih zakona koji udaljava partnere s državne razine jeste zakon o Ustavnom sudu. Što se tiče zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, smatram da je to vrlo osjetljivo pitanje, jer se konkretno tiče zaštite prava konstitutivnih naroda. Svjedoci smo da se dosadašnje funkcionisanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine često tumači kao nepravedno i politički motivisano. Idući korak na putu evropskih integracija jeste postizanje dogovora oko ostalih zakona koji su na čekanju, ali i poticaj evropskim dužnosnicima da odrede datum početka pregovora s našom zemljom. Danas je održana pretposljednja sjednica Gradskog vijeća Mostara u ovome sazivu. Usvojen je drugi rebalans proračuna i nacrti odluka o samo 2 regulacijska plana. Medije je zanimalo je li Mario Kordić, opet kandidat HDZ-a za gradonačelnika. Na danas održanoj sjednici Gradskog vijeća Mario Kordić potvrdio je kako je kandidat za gradonačelnika Mostara i u idućem mandatu. Nema tu ništa tajnovito, jest, ja razumijem otkud i motiv za pitanje, bilo je tu u medijima svega i svačega. Kad je izborna kampanja, onda ljudi se svačim služe i svašta pokušavaju napraviti, ne bili nekako možda zbunili glasače i sve ostalo. Nesporno je da sam ja nosio listu HDZ-a za lokalne izbore u gradu Mostaru i da sam kandidat za gradonačelnika. Dalje, mostarski vijećnici između ostalog usvojili su drugi rebalans proračuna i nacrte odluka o regulacijskom planu za područja Bijeli Brijeg 1, Faza 3 i Zalik. Onaj cilj bio da na zahtjev sindikata Gradske uprave grada Mostara uredbu vlade i federacije o pomoći, znači radi ekonomske situacije uposlenicima omogućimo pomoć u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka. To je glavni cilj bio ovog rebalansa kojeg smo evo danas i usvojili. Ono što je meni osobno žao da nisu prošle ove 3 točke oko odluke o pristupanju izradi regulacijskih planova. Naime, svjedočite da radimo prostorno-plansku dokumentaciju zadnje 4 godine, kako je bila ta velika rupa bez gradskog vijeća. Mislim da je ovo posao koji je jako bitan jer grad mora imati prostorno-plansku dokumentaciju kako bi mogao i planirati i razvoj, i investicije i sve ostalo. Ovo je bila pretposljednja sjednica Gradskog vijeća u ovom sazivu. Prije prisege novih vijećnika uslijedit će još jedna na kojoj će biti izvještaj o radu Gradskog vijeća Mostara. U cilju osnaživanja mladih i poticanja njihove kreativnosti, u Mostaru će se provesti projekt koji financira British Council, a tiče se uz ostalo razvijanja vještina kodiranja. Mladima iz Mostara uzrasta od 10 do 26 godina omogućit će stjecanje potrebnih znanja u upravljanju projektima. Projekt Spark donosi inovativne programe za osnovnoškolce, srednjoškolce i studente, pružajući im priliku za razvijanje vještine kroz obrazovane sadržaje. Za osnovnoškolce imamo spremne programe razvijanja njihovih vještina kodiranja. Dakle, to je nešto što uz BBC Microbit uređaj oni razvijaju osim vještina kodiranja i vještine kritičkog mišljenja rješavanja problema. Za srednjoškolce smo pripremili jedan program razvijanja vještina razvoja i upravljanja projektima, kao i korištenje društvenih medija
i stvaranje sadržaja koji će te programe promovirati. Osim toga, za studente engleskog jezika oba univerziteta imamo stručno usavršavanje u polju nastave engleskog jezika. Projekt Spark otvoren je potpisivanje memoranduma o razumijevanju između British Councila i Univerziteta Džemal Bjedište sveučilišta u Mostaru, čime su postavljeni temelji za dugoročnu suradnju. Dakle, British Council je organizacija koja povezuje te sve aktere relevantne u Velikoj Britaniji sa lokalnim zajednicama u kojima radimo, pa evo i u Bosni i Hercegovini također. I ideja je u stvari da ti memorandumi nama upravo pruže platformu za razvoj dalje saradnje u tom smislu. Podršku projektu dao i britanski veleposlanik u Bosni i Hercegovini Julian Riley, istaknuši važnost obrazovanja i suradnje među mladima. Spark će mladima iz Mostara omogućiti da steknu znanja potrebna za vođenje projekata i kampanje, te im pružiti priliku da aktivno učestvuju u oblikovanju svoje zajednice. Važnost obrazovanja i zajedničkog rada je važnija nego ikada. A Spark projekat je značajan korak iz izgradnji bolje budućnosti za sve građane Mostara. Cilj nam je da približimo naše univerzitete, da zajedno sa međunarodnim organizacijama stupe u izradu određenih projekata, između ostalog i ovaj projekat, a refleksije na društvenu zajednicu će biti zasigurno pozitivne. Sama primjena engleskog jezika koja će i izvođenje nastave, obuka te nastave podiće se na veći nivo i mi mislimo da će to biti jako dobro. Projekt Spark otvorio je nove prilike mladima Mostara za razvoj vještina kroz obrazovane projekte, a potpisani memorandum omogućuju dugoročnu suradnju na korist lokalne zajednice. No 28. međunarodno tekvando natjecanje Livno Open MBC. Jedan je to od najvećih tekvando turnira u BiH, a ujedno i najstariji. Ove godine posebnost livanjskog turnira bila je suradnja s korejskom TV kućom. Već 28 godina u Livnu se održava jedan od najvećih, ali i kvalitetom jedan od najboljih tekvando turnira za mlađe kategorije u BiH. Godinama turnir organizira jedan od najboljih klubova u Bosni i Hercegovini, livanjski tekvando klub Magone. Ove godine turnir je organiziran u suradnji sa nacionalnom korejskom TV kućom MBC. Ponosni su Livnjaci na svoj turnir, njegovu kvalitetu i dugovječnost. 28. Livno Open je jedini turnir u Bosni i Hercegovini koji ima ovoliko godina na sebi. Ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Hrvatskoj, u Srbiji i Sloveniji. Ovo je jedan od najstarijih turnira održanih u jednom kontinuitetu. I hvala Bogu, zahvaljujem i mojim članovima kluba, zahvaljujem trenerima i cijelom tom timu koji radi prekrasan posao. Godinama livanjski Magone njeguje dobru suradnju i prijateljstvo sa raznim institucijama iz Južne Koreje, domovine tekvandoa. Ove godine je tako partner u organizaciji livanjskog turnira bila korejska nacionalna televizijska kuća MBC, a na turniru su sudili i korejski suci te sudjelovali korejski treneri. Kad smo stigli, činilo mi se da je grad vrlo ugodan za život i da se tekvando prilično proširio. Posebno me impresionirala podjela borbi po kategorijama, početnici, srednji, napredni i raznolikost u tekvandou poput brzih udaraca. Čini se da se tekvando dosta proširio i ovdje u Europi, što me čini jako zadovoljnijim. Ove godine na turniru su sudjelovali brojni klubovi iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore, a kroz godine sudjelovanja, osim rivaliteta na borilištima, razvijaju se i posebna prijateljstva. Tekvando klub Magone iz Livna je naši mentor u Posušju bio. Mi smo tu i ove godine u biti sa dva kluba, Poskok Posušje i Poskok Kočerin iz Širokog Brijega. Dojmovi kao i svake godine, evo, organizatori se stvarno potrude, oni su već, evo, ovo je njihova 30. godina postojanja, iskusni su, znaju što rade. Posebnost ovogodišnjem livanjskom tekvando turniru dala je i njegova humanitarna nota. Naime, Livnjaci i svi ostali natjecatelji su prikupljali novac za hrvatski tekvando klub Hvojnica iz Fojnice, čiji su članovi pogođeni nedavnom prirodnom katastrofom. Moj prvi turnir je bio u Livnu 1996. i moja prva medalja. Tako da svake godine posjećujemo Livno i dolazimo u što većem broju. Turnir je odlično organiziran i 30 godina je kluba
na Gornje Livno. Naravno da smo pristali doći i prihvatili smo taj poziv da bude humanitarnog karaktera. Uspješan tekvando vikend u Livnu pokazatelj je dobrog rada u ovom sportu u BiH, sportu koji je na pravom putu da postane možda najuspješniji sport u Bosni i Hercegovini. Toliko u Dnevniku, poštovani gledatelji. Želimo vam ugodan ostatak večeri.